Dobrodošli u vođenu meditaciju za ostvarenje života i snova. Udobno se smjesti. Sjedni ili legni u položaj u kojem ćeš se osjećati potpuno opušteno. Zatvori oči i počni disati polako i duboko. Udahni kroz nos i polako izdahni kroz usta. Sa svakim udahom i izdahom osjeti kako tvoje tijelo postaje sve opuštenije i mirnije. Ramena se puštaju od ušiju. Cijelo tijelo se opušta od glave do peta. Čeljust je mekana. Trbuh iz tijelica potpuno opuštene. Noge lagane. Usmjeri pažnju na svoj dah. Dok udišeš, osjeti kako zrak puni tvoja pluća. A dok izdišeš, osjeti kako sa svakim izdahom ispuštaš sve napetosti, brige i strahove. Ovo je tvoj trenutak i ne moraš nigdje drugdje biti, ništa drugo raditi i o ničem drugom misliti. Ovo je vrijeme za povezivanje sa sobom i svojim snovima, kao i istraživanje gdje je prostor u kojem zapinje. Prije nego tamo krenemo, stvori svoj prostor mira. Zamisli mjesto na kojem se osjećaš potpuno sigurno i spokojno. To može biti mirna plaža u šum valova, zelena livada pod toplim suncem ili ova soba u kojoj se trenutno nalaziš. A možda neko treće mjesto koje ti donosi osjećaj potpunog mira i sigurnosti. Osjeti boje, zvukove, mirise koji to negdje drugdje nije prostor u kojem se nalaziš. I potpuno uroni u taj spokoj. Ako je prostor u kojem se nalaziš, izoštri osjetila i osjeti miris u prostoru, osjeti toplinu prostora, svjetlinu i čuješ li neke zvukove. I sada ćemo paralelno zamišljati kako izgleda idealan život. Postavljat ćemo taj film, ali i gledati gdje u ovom trenutku je razlika između onoga gdje jesmo i onoga gdje želimo biti. Pa hajmo krenuti. Kako izgleda tvoj sadašnji dan? Što radiš kada se probudiš? Kako se osjećaš kada se probudiš? Osjećaš li se kao dijete koje kreće na izlet potpuno uzbuđeno, sretno, zadovoljno, jedva čekaš izletjeti iz kreveta i proživjeti još jedan prekrasan dan? Ili bi se radije pokrio dekom preko glave i prespavao i dan i mjesec i godinu? Što radiš potom, poslije buđenja? Dok pereš zube, dok se umivaš, o čemu razmišljaš? Kada se pogledaš u ogledalo, idu li ti misli u smjeru: hej ljepotice, hej kralju, vrijeme je za još jedan prekrasan dan? Ili se ne možeš niti pogledati u ogledalo, jer ti se apsolutno ne sviđa odraz koji vidiš? Nakon toga, što radiš? Što doručkuješ? Kamo ideš s kojim prijevoznim sredstvom i koliko ti se to sviđa? S kim se družiš? Kako izgleda tvoj dan od 8 do podne? Što ručaš? Veseliš li se ručku? Jer će to biti jedno fino jelo ili samo nešto prožvačaš s nogu, tek toliko da ne padneš u nesvijest? Što radiš poslije podne? Osjećaš li uzbuđenje i sreću zbog druženja sa svojom obitelji ili nekog hobija kojeg imaš? Ili jedva čekaš doći kući, srušiti se na kauč i beskrajno i besciljno scrollati po mobitelu? Kada dođe večer, kako se osjećaš? Sretno i ispunjeno jer je još jedan dan iza tebe, jedva čekaš leći
da možeš zahvaliti na danu koji je iza i zamišljati što će se još dobro kad dogoditi sutra, ili jednostavno se srušiš i nestaneš, ili pak imaš problem sa spavanjem i od silnih misli ne možeš zaspati. Sada kada smo napravili tu usporedbu, idemo još jednom čisto, bistro i jasno napraviti konkretnu vizualizaciju onoga što želiš. U ovome trenutku udobno se smjesti s kokicama u rukama i zamisli da si u kinu. I na velikom platnu počinje film tvog života, života i snova. Kako izgleda taj savršeni dan? Gdje si? Ko je s tobom? Što radiš? Kako se osjećaš? O čemu misliš? Koga susrećeš? Koju glazbu slušaš? Što jedeš? Kako si obučen ili obučena? Vizualiziraj sve detalje. Prostor, ljude, aktivnosti, pa čak i male stvari koje te čine sretnim ili sretnom. Osmijeh u prolazu, ljubaznog prodavača, čokoladicu na poklon. I pogledaj sebe u tom životu. Koliko si opuštena ili opušten, ispunjena ili sretna. Uzbuđena, puna energije, kako sjajiš. Kako si u toj nekoj najboljoj verziji sebe. Poveži se još dublje s tim osjećajem ispunjenja. Kako se osjećaš dok živiš taj život? Sretno, u ljubavi, mirno, slobodno, moćno, uspješno, ponosno, nadahnuta, sigurno. Pustite osjećaje da ispune svaku stanicu tvog tijela. Dopusti si vjerovati da je taj život već pripada tebi i da si potpuno sposoban ili sposobna ostvariti ga. Ja kreiram svoj život. Ja zaslužujem život ispunjen radošću, ljubavlju i obiljem. I znam kako ga stvoriti. Sve što trebam za ostvarenje svojih snova dolazi mi u pravom trenutku. Život mi pruža neograničene mogućnosti, a ja ih znam iskoristiti, prepoznati i pretvoriti u svoju stvarnost. Sada zamisli kako cijeli taj film i sve osjećaje, svoje snove i želje predaješ svemiru, Bogu, životnoj energiji, kako god ti osjećaš. Nakon ovoga nema potrebe brinuti se o tome kako će se snovi ostvariti. Tvoj zadatak je vjerovati, zadržati pozitivnu energiju i poduzimati male korake prema svom cilju. Recimo, ako je život koji sada živiš onaj u kojem koristiš pastu za zube od mentola, a smatraš da bi tvoj život i snova bio bolji i bio ostvaren da koristiš pastu s okusom jagode,
Za danas je dovoljno da onda kupiš pastu s okusom jagode. I tako malo po malo, dio dana po dio dana mijenjaš s radošću, zadovoljstvom i onim dječjim uzbuđenjem. Sve dok jednoga dana ne shvatiš da je sve iz ove meditacije postalo stvarno. Čak i bolje, čak i više. I da više ne sanjaš svoj život, nego živiš svoje snove. Nasmiješi se. Jer napravio si najbitnije. I vrati se s osmijehom. Sviješću u svoje tijelo. Osjeti podlogu ispod sebe, pokreni prste na rukama i nogama, udahni duboko i kad budeš spremna, otvori oči. Osmijehni se, znajući da si napravio ili napravila najvažniji korak prema svom snu. I ponovi ovu meditaciju koliko god puta ti je potrebno. Da bi utvrdio gradivo ili kada je potrebna dodatna inspiracija za povezanost s vlastitim snovima. Hvala što smo bili zajedno.